Dakle, uznemirujući događaj kojima smo, nažalost, bili svjedoci prošli tjedan, još jednom su u fokus javnosti doveli pitanja u kojoj mjeri mi u Hrvatskoj prepoznajemo vršničko nasilje, u kojoj mjeri prepoznajemo i reagiramo na poteškoće mentalnog zdravlja kod djece i mladih i druge znakove upozorenja koje dobivamo. Naime, i prije nego što se ovo dogodilo, rekla bih da smo na redovitoj bazi suočeni sa crnim statistikama i sa uznemirujućim vijestima. I to toliko redovito da smo se kao društvo u potpunosti desenzibilizirali na te vijesti. Ja ću vas podsjetiti na statistiku. Unazad godinu dana mentalni poremećaji kod djece i mladih u Hrvatskoj porasli su za 300%. Pokušaj suicida kod djece i mladih porasli su za 280%. Da je bilo koji zdravstveni problem imao takav skok, da je pojava hemeroida imala takav skok, bilo bi za očekivati neku jasnu akciju Ministarstva zdravstva. Ministarstvo zdravstva tu situaciju opservira za sad. Drugo, na vijestima redovito slušamo i gledamo snimke brutalnog premlaćivanja vršnjaka i tako dalje. Pravobraniteljica za djecu u svom izvješću, koje ćemo vjerojatno u Saboru raspravljati za 2 do 3 godine, kaže da je u 2022. imala duplo više prijava za vršnjačko nasilje nego u 2021. A ono što mi čujemo su pozivi da se škole bolje osiguraju, da se snizi dob za kaznenu odgovornost i tako dalje. To su koraci koji neće dovesti do sigurnih škola. Dakle, mi iz kluba Možemo smatramo da je potreban multisektorski pristup da bismo škole učinili mjestima bez nasilja, da bi to bila mjesta na kojima su naša djeca dobro, na kojima su vidljiva i na kojima se osjećaju sigurno. Dakle, tražimo zajedničku i energičnu reakciju četiriju ministarstava, Ministarstva zdravstva, Ministarstva znanosti i obrazovanja, Ministarstva unutarnjih poslova i Ministarstva rada, mirovinskog sustava, obitelji i socijalne politike. Prvo, pozivamo Ministarstvo zdravstva da konačno prepozna da je najslabija karika i onako lošeg hrvatskog zdravstvenog sustava upravo skrb za mentalno zdravlje djece i mladih. Potrebno je potom osigurati preventivne, ali i screening programe u školama i vrtićima gdje ćemo mentalne poremećaje hvatati u ranoj fazi. I onda ono što je još bitnije, potrebno je osigurati rani i adekvatni odgovor kada te poremećaje uhvatimo. Jedan od razloga zašto su nam pokušaji suicida porasli za 280% je činjenica da jako puno hrvatske djece psihijatra može vidjeti tek onda kad pokuša suicid. Jer ih imamo svega 56 u cijeloj Hrvatskoj i u javnom i u privatnom sektoru na 50.000 djece sa teškoćama mentalnog zdravlja. Također tražimo da se raspiše više specijalizacija, dakle za psihijatre, dječje i adolescentne skrbi, i tražimo da se konačno skrb za mentalno zdravlje deinstitucionalizira. Ne možemo se mentalnim zdravljem baviti samo u zagrebačkim bolnicama. Ona mora postati besplatna i dostupna svoj djeci u Hrvatskoj. Drugo, pozivamo Ministarstvo unutarnjih poslova da provede kampanju s ciljem osvještavanja građana o opasnostima posjedovanja oružja. Revitalizirati treba, rekao je ministar Božinović da je ta akcija cijelo vrijeme otvorena, ali za nju nitko ne zna. Dakle, potrebno je revitalizirati akciju vraćanja oružja, potrebno je osigurati sredstva kojima ćemo nagraditi građane koji vraćaju bilo legalno, bilo ilegalno oružje, kako bi se na to potaklo. I postoji vam jasna korelacija između umorstava vatrenim oružjem i time koliko komada oružja stanovništvo neke zemlje posjeduje. Recimo, najmanje umorstava imaju Japan i Južna Koreja jer imaju najmanje oružja, iako vjerovatno igraju najviše igrica. U Hrvatskoj imamo više od 300.000 komada oružja, a do onog koje je legalno. A dozvole se izdaju po ključu. Ili da ste lovac, ili da se bavite sportskim streljaštvom, ili da ste dokazali policiji da se osjećate dovoljno nesigurno i ugroženo da vam treba oružje da biste se obranili. I mene sad zanima, koliki dio građana, koliko tisuća i tisuća građana se u Hrvatskoj tako osjeća? Ili
se dozvole za lovačko i ovo oružje za sportsko streljaštvo dobivaju, odnosno izdaju kako bi se moglo posjedovati oružje, jer bome nemamo baš ni toliko lovaca, ja bih rekla. Dakle, potrebno je revidirati i postrožiti mjere za dobivanje i posjedovanje oružja. I na koncu, ovaj dio koji ću ja reći, pozivamo Ministarstvo rada, mirovinskog sustava, obitelji i socijalne politike da podhitno ojača svoje kapacitete u centrima za socijalnu skrb, jer ako krenemo aktivno se baviti vršnjačkim nasiljem, onda ćemo imati skok prijava, imat ćemo skok djece koja vrše nasilje i potrebno je da centri za socijalnu skrb mogu i imaju kapaciteta da rade s njima i s njihovim obiteljima. Krovno ministarstvo koje treba voditi ovu akciju je Ministarstvo znanosti i obrazovanja i o tome će više reći što od njih očekujemo kolega Bakić.